Poštovano gledateljstvo kanala Ri, dobro na večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Presjek, u kojoj večeras imam posebnu čast i zadovoljstvo pozdraviti predsjednika Republike Hrvatske, doktora Ivu Josipovića. Dobro na večer, hvala vam što ste pristali sudjelovati u našem Presjeku. Dobro večer vama, gledateljicama i gledateljima. Idemo mi odmah krenuti na posao i probajmo u stvari u početku emisije biti što aktualni. Danas je, a emisiju snimamo dan unaprijed, dan ranije no što će biti emitirana, vlada očito izašla sa datumom predsjedničkih izbora 28. prosinac. Imate li ikakve zamjerke na datum? Ne, nema. Meni je potpuno svejedno koji god datum vlada odabrala, meni je to u redu. Očekujem jednu, recimo, sadržajnu raspravu. Želim da konfrontacija bude na programima, ne na osobnom vrijeđanju. Konfrontacija u stvari već traje neko vrijeme. Pa traje, ali relativno malo traje o sadržaju. Kao što ste vidjeli, uglavnom neki kandidati idu na osobne obračune, ali to je njihov odabir. Ne smatrate li da je sadržaj ono što je vaša protokandidatkinja Grabar Kitarović predstavila kao svoj program? Pa teško mi reći, evo, ne bih se možda previše opustimo građankama i građanima da sude o tom programu, ali ako ste vidjeli pola govora, to je zapravo govor je pisanog nekog programa, zapravo i nije bilo, je posvećeno bilo meni, a pola općim temama bih rekao, općim mjestima koje se više manje dnevno raspravljaju, a lijek za sve probleme je bilo lupanje šakom o stolu. Pričat ćemo mi o lupanju šakom. Nisu baš vaši protokandidati nježni u ovom predizbornom razdoblju? Nisu, što na stolu, što ispod stola, znate da postoje ti, pa rekao bih, obskurni portali i neki mediji koji služe isključivo za blaćenje sa najnevjerojatnijim tezama, ali svako bira onakvu kampanju kakvu misli da će mu koristiti. Ja sam siguran da građani ipak vrednuju programe, a ne ovakve pokušaje blaćenja. Dobro. Jučer ste bili u Vukovaru, još jedna kolona sjećanja. Ove godine ipak čini se da je bilo nešto dostojanstvenije nego li pogotovo prošle godine. Bez tenzija ipak nije prošlo. A i kako se očekivalo stvari da će tu biti puno vatrenije nego što je ipak na kraju ispalo. No, formirane su u startu dvije kolone. Jedna u kojoj je bio famozni stožer, ali i branitelj iz Vukovarske brigade, ali se kolona onda u jednom trenutku stopila u jednu. Pa evo, kad kažete branitelji iz Vukovarske brigade, ne bi generalizirao. Naime, branitelji su neki, tako je, ali većina branitelja iz Vukovara nije bila za dvije kolone. Ja sam se s mnogima i našao i dan prije sam bio u Vukovaru, razgovarao s njima. Dakle, vidjeli ste da je ta kolona, onako kako je formirana, s druge strane bolnica bila relativno mala. Ono što je isto tako važno istaći, najvažnije je da je zaista pobjedilo zajedništvo, da je pobjedila ta ideja jedna kolona, jedno srce. Ali s druge strane, da su neki htjeli napraviti dvije kolone, jesu, a da im to nije uspjelo, nije. Vidjeli ste tamo na licu mjesta. Pokušan je isti manevar kao i prošle godine. Međutim, ovaj put su građani znali što mogu očekivati i nisu se dali izmanipulirati na način. Kad kažete manevra, mislite iz sporedne ulice, tako blokada glavne kolone. Ali zašto govorite neki? Budimo što konkretni. Čitavu emisiju bih volio da budemo konkretni. Ja mislim da je vrlo konkretno. Sjećate se ko je bio u toj prvotnoj koloni. Bilo je vodstvo HDZ-a, poslije su naravno oni isticali ideju zajedništva, međutim, očito prvotna ideja nije bila ta. Činjenica da je u toj manjoj koloni bilo vodstvo HDZ-a u kojem je bila vaša protokandidatkinja, u stvari je slanje vrlo jasne političke poruke. Točno. Dakle, očito je, pa vidimo to iz zadnjih nastupa, neovisno o predsjedničkoj kampanji, da je došlo do određenog skretanja oštro udesno kada je riječ o HDZ-u. Neću reći svih članova i političara vezanih u HDZ, tamo ima vrlo razumnih političara koji zastupaju i neke dobre stavove. Međutim, evo, očito se vodstvo odlučilo za jedan smjer koji je vrlo tvrd, koji vodi u sukobe, vraćanje u prošlost, u konfrontacije, a ne u jedinstvo. Ja bih vam volio sada pročitati jedan citat. Glasi ovako. Osuđujem vas, gospodo, za svu bol trenutka kada je Vukovar shvatio da između vas, Hrvatskog sabora, Hrvatske vlade, predsjednika Republike Hrvatske i četnika nema nikakve razlike. Osuđujem vas, gospodo, za svu sramotu koju ste nanijeli hrvatskom narodu pokapajući ga. I tako je dalje i tako dalje. Glavaševića. Riječ je o citatu Siniša Glavaševića iz 1991. godine. E sad mene zanima,
Istog tog Sinišu Glavaševića u Hrvatskoj, da kako slave svi, uključujući i HDZ, koliko sam shvatio. S druge strane, Glavašević ovdje Franju Tuđmana doslovno naziva četnikom, ali i HDZ koji je tada vodio državu u cijelosti. Pa dobro, ja prilično, moram reći... Prilično, da, ispričamo se, a HDZ danas gradi državu, ili makar govori tako Kolinda Grabar-Kitarović, na temeljima Franje Tuđmana. Meni to sve zvuči prilično kontradiktorno. Ko tu koga slavi i zašto? Pa dobro, prvo razdvojimo dvije stvari. Jedna je žrtva gospodina Glavaševića koja je neupitna. Njegove ocjene su vezane na osjećaj koje je tada vladao u Vukovaru da Hrvatska nije učinila sve da se Vukovar spasi. S druge strane, evo ja sam imao prilike i puno razgovarati sa sudionicima rata, čak i istaknutim vojnim dužnosnicima koji kažu da zapravo teško možemo ustvrditi da je Hrvatska bitno više mogla u spašavanju Vukovara. Da li se svaki potez povukao kako treba, to naravno ostavimo povjesničarima, ali ići tako daleko da bih osudio tadašnje vodstvo da je namjerno sa četnicima prodalo Vukovar, to ne... Dakle, citiramo Glavaševića. Dobro, dakle, vjerojatno je to možda tako izgledalo iz perspektive razorenog i opkoljenog Vukovara i to moramo razumjeti. Dobro. Dolazeći sada iz Rijeke u Zagreb kod vas ovdje na Pantovčak, prošli smo naravno i Savskom ulicom, branitelji su dio branitelja i dalje tamo, prosjeduju, a vi kažete da je oslonac prosjeda u stvari u stožeru i oni koji su pomagali stožer. I da posrijedi u stvari nisu, pravi motivi nisu branitelji, nego u stvari da se prosjednici skrivaju iza branitelja. Često govorite neki, oni koji su pomagali. Dajte recite, pa evo, stožer, ko je pa tu evo, pomagao? Koga? Stožer, naravno, možete imenom pogledati ko je sve u tom stožeru bio i tko jest. I spominjemo često vodstvo gospodina Klema koji je tu. Dakle, nema tu nikakvih tajni i mistifikacija. Ja vidim dva nivoa tih prosvjeda. Jedni su razlozi koji imaju 100% invalidi Domovinskog rata. Bio sam s njima, dakle, rekli su mi neke stvari koje zaista bi trebalo provjeriti, trebalo bi učiniti da se poprave. Da, ima slučajeva kojima teško dolaze do medicinske skrbi, do rehabilitacije i svega onoga što ih zapravo po zakonu pripada. Druga je razina, ona koja se temelji zapravo na dezinformacijama, na određenom, prije svega, specijalnom ratu protiv samih branitelja okupljenih u šatoru. Riječ je o tome kako se priprema zakon gdje će, citiram, četnici dobiti mirovine ili da će se ukinuti ova ili ona prava. Dakle, sve to skupa nije istina i zapravo je namjera da se branitelje drži tamo u jednom stanju nezadovoljstva. Ono što je posebno meni neprihvatljivo, to je da se te ljude koji su ozbiljno bolesni, koji su invalidi, koji su zaista pretrpjeli strašne ozljede, koji su u lošem zdravstvenom stanju, izlaže ovakvim uvjetima spavanje u šatoru po lošem vremenu, po hladnom vremenu, pa i vidjeli smo da su bile već do sada ozbiljne posljedice. Dakle, legitimno je protestirati, legitimno je ići pa i štrajkati, ali u svakom slučaju na ovaj način maskirati neke političke ciljeve i plasirati ih štiteći se integritetom i dignitetom 100% invalida Domovinskog rata nije korektno. Je li krajnji cilj izvan institucionalno rušenje vlasti? Moguće da i to. Ovog trenutka je to možda teško ustvrditi do kraja, ali zasigurno određeno ljuljanje ili određena destabilizacija jest cilj. Spomenuli ste malo prije Klema. Koji su interesi Klema? Iza čega se i koga on krije osim iza branitelja organizirajući prosvjede? To morate pitati gospodina Klema. On je blizak HDZ-u, to znamo. Riječ je o čovjeku koji ima odličan uhodan biznis, koji zapošljava mnogo branitelja, što je samo po sebi pohvalu. Međutim, mnogi od njih su prilično mizerno plaćeni. Ja bih iznimno cijenio da, s obzirom da ima veliku dobit, da im malo poveća plaća. Razgovarao sam prošli tjedan s vašom protokandidatkinjom, a ostajemo u sferi prosvjeda branitelja. Ona mi nije znala reći. Naime, na šatoru u Savskoj ulici piše kako su se branitelji 1941. borili protiv Jugoslavije, 2014. se bore protiv Jugoslavena. Grabar-Kitarović mi nije znala reći tko su ti Jugoslaveni. Znate li možda vi tko su ti Jugoslaveni? Jeste li vi ta Jugoslaveni? Jesam li ja ta Jugoslaven? Vjerojatno. I uopće, koja je to karakteristika? Tko su Jugoslaveni danas? Dobro. Dakle, najprije, hajmo ozbiljno.
Dakle, gospođa Grabar-Kitarović očito nije željela odgovoriti ono što je svima jasno na koga se misli. Dakle, ja moram priznati da ne znam nikoga ko bi želio obnavljati Jugoslaviju. Ali, ko su ti Jugoslaveni? Naravno, vjerojatno ste to vi, pa vjerojatno i svi iz Novog lista, pa evo, valjda ne odgovarate onom konceptu hrvatstva koji neki tamo zagovaraju, a to je jedno ratobrono hrvatstvo koje nije usmjereno na boljitak Hrvatske, Hrvata, građana Republike Hrvatske, nego je usmjereno na oponiranje, na nerazumijevanje, na, pa i na mržnju drugih i drugčijih. To hrvatstvo busanja u prsa, to hrvatstvo kojemu nije zapravo cilj boljitak Hrvatske, nego konfrontacija s drugima, to je ono hrvatstvo koje vidi i vas, i mene, i premijera, i rekao bih vjerojatno jedno 70-80% građana Republike Hrvatske kao Jugoslavene. Dakle, to je neka politička karakteristika. Apsolutno. SDP je u stvari jugoslavenska stranka. Apsolutno. Pa mislim da ste dovoljno jasno rekli. Dobro. Prije nekoliko dana gradonačelnica Knina, gospođa Rimac, poklonila je, mislim u Šibeniku, poklonila je Kolindi Grabar-Kitarović hrvatsku zastavu s Kninske tvrđave. Mogu li vas zamoliti, vi ste predsjednik Republike, da vi meni poklonite vječni plamen s oltara domovine, recimo? Da, ne znam. Da li se tako raspolažete? Nisam upoznat sa zakonskom regulativom, ali mislim da to ovo nije u pitanju, u stvari, goli zakon, nego tako, poruke dakle, se opet šalju. Dakle, to je više od zakona. Dakle, postoji zakon koji uređuje kako se zastava koristi. Osobno mislim da nije primjeren uopće da se koristi posebice zastava stvrđave u Kninu kao neki suvenir koji se dijeli okolo. Ali tu ima i puno više nego što je sama norma. To je jedna poruka kojom se zapravo svojata Hrvatska. Kao da je Ivan tekst popratni koji išao, kao da je riječ o tome da se evo nešto što pripada svima, to je pobjeda u domovinskom ratu, to je domovinski rat kao takav, koristi kao stranački rekvizit. I to je loša poruka i mislim da se to ne bi trebalo ponavljati. Navodno se nešto dogodilo. Netko je tu reterirao, mislim da je gospođa Grabar-Kitarović dalje poklonila tu zastavu. Dalje, možda se time čak malo i nebitno, nije bitno. Mislim da je pitanje upravo ne skidanje, ali poklanjanje zastave sa Kninske tvrđave. Krenimo malo na jednu drugu temu. Izjavili ste jednom da svaka vlada ima vašu potporu. Tako je. Zadaća predsjednika je podržavati vladu. To sam činio s prošlom vladom do zadnjeg trenutka, tako činim i sada. Mislim, ali dajte mi odgovoriti, kako možete a priori podržavati svaku vladu, pa i ovu Zorana Milanovića, odnosno na čemu vi temeljite tu podršku? Na dobrom gospodarstvu, na dobrom životu? Ne, radi se o konceptu, radi se o duhu Ustava, o tome kakav odnos vlade i predsjednika može biti. Ja sam vrlo često bio pitan, pa dobro, jesi li dovoljno kritičan i prema prošloj i prema ovoj vladi. Zaguglajte malo pa ćete vidjeti bezbroj naslova, Josipović napao vladu, opet sukob vlade. Dakle, ne radi se o tome da se mi slažemo u svim pitanjima. To naravno nije moguće. Posebice kada je riječ o gospodarstvu, mislim da je evo, trenutno posebno sa gospodarstvom nezadovoljstvo prilično jasno i s moje strane, ali je pitanje načina i stila. Dakle, predsjednik mora biti taj koji potiče vladu, koju podržava u dobrim koracima, ali predsjednik nije oporba. Zadaća je oporbe da napada vladu. Predsjednik ne može zamijeniti loš rad oporbe. Ja mislim da sadašnja oporba radi loš posao, jer nedovoljno djeluje kao korektivni faktor, po meni, u odnosu na vladu. Bavi se partizanima, ustašama, crnima, bijelima, ovakvima, onakvima, ali zapravo kad pogledate ekonomskih analiza, kritika, prijedloga je zapravo relativno malo. Očekivati da predsjednik institucionalno bude na drugoj strani od vlade je nešto što je narušavanje po meni ustavnog poretka. Vi znate, ja sam se znao sukobiti sa vladom gospođe Kosor, ali nikada od mene niste čuli da sam tražio da vlada ode, kao što i sad od mene stalno hoće neki od medija izmamiti izjavu kako bi vlada sadašnja trebala otići. Ne, to je rezultat parlamentarne situacije. Predsjednik na to ne treba utjecati, to je pitanje oporbe. A miješanje na taj način da se predsjednik konfrontira s vladom, ma koja ona bila, a da joj ne služi, koliko može, naravno, do određenih granica kao podrška, je zapravo narušavanje institucionalnog uređenja sukladno Ustavu. Ali tvrdite da ste u vašem mandatu učestalo kritizirali vladu? Točno. Samo, naravno, moj stil kritiziranja, ne samo zbog mog temperamenta, nego opet i zbog funkcije predsjednika, drukčiji nego što to može i treba biti od strane oporbe ili možda kritički nastrojenih medija, analitičara ili nekih drugih.
Mislim se to pitanje postaviti kasnije, ali moram sada. U ovom uredu radi preko 140 ljudi. Između ostalog, oni koji nisu zaposleni. Vi naime imate Savjet za gospodarstvo. Mislim da ga čini 17 osoba, što da. Poznatih... Da, oni ne primaju nikakve novce. Oni ne primaju naknadu, ali to su ljudi koji su i bankari, i Hrvatske udruge poslodavaca, i neki su dolazili, odlazili, tako. Uglavnom, taj, ja ću ga nazvati trust mozgova, ima ulogu vama davati mišljenje o gospodarskim pitanjima. Tako je. Pa daju li vam oni mišljenje? Daju, što vam kažu? Pa evo, upozoravaju na određene slabosti. Ja sam ostalom često o tome i govorio. Izlazili smo svojevremeno i sa nekim konkretnim predlozima. Neki su predlozi prihvaćeni, neki nisu. Naravno, rekao bih da ipak možda postoji određeno nerazumijevanje u javnosti kao da je to paralelna vlada ili paralelno ministarstvo. Nije. Dakle, to su ljudi koji meni daju informacije da bih razumio kretanja u gospodarstvu, da bi razumio potrebe gospodarstvenika. Inače, u tom tijelu su i sindikalci i neki drugi koji se bave, recimo, održivim razvojem. Tu imam jednu vrlo istaknutu gospođu Matešić koja se bavi upravo održivim gospodarstvom. Dakle, to je neki način, jedan, ajde, recimo tako, vi ste upotrebili tu riječ, trust mozgova koji služi da bih ja evo imao bolje informacije. Jesi li vas možda ikad savjetovali, s obzirom da je to riječ, da je riječ o savjetu, da recimo inicirate tematsku sjednicu vlade o gospodarstvu? Naime, hoću pitati, zašto nikada niste inicirali, a to je u predsjedničkim ovlastima, to vam mnogi zamjeraju. Mm-hmm. Zbog čega niste našli za shodno inicirati jednu takvu sjednicu? Mislim da ima bezbroj razloga da se takva sjednica sazove. Mm-hmm. Ima ih i bezbroj da se ne sazove. Evo, sad ćemo čuti koji su za, koji su protiv. Dakle, što je ključno? Upravo u čuvanju te određene autonomije predsjednika odnosu na vladu i vlade odnosu na predsjednika, kontekst u kojem tražite ili bi zahtijevali sazivanje sjednice u nečemu u čem vlada zasjeda, ali svaki četvrtak, doslovno svaki četvrtak, zapravo jest i može biti interpretirano isključivo kao provokacija odnosu na vladu. Da ste vi, premijer, bili vi prihvatili da vam neko traži da sazivate vladu. Ali nije pitanje hoće li premijer prihvatiti. Vaša je dužnost, obaveza predsjednička. Ne. Ta ideja, ja tako razumijem, norma o tome da se predlaže sazivanje sjednice, pa nije za redovito poslovanje vlade. Pa to vlada svaki četvrtak raspravlja o gospodarstvu. Ali nije u Hrvatskoj baš redovita situacija. Pa gledajte, kada je riječ o tome što su redovite teme, vlade jest. Nema izvanrednog stanja. Ovo ja vidim kao neku situaciju u kojoj su neke elementarne nepogode, pa treba neke posebne mjere i tako dalje. Ali nešto što je redovito sazivanjem ima svoju dimenziju koja je upravo provokativne naravi. Nisam tražio ni kad je bila prošla vlada. Ostalo mi imamo iskustvo predsjednika Mesića kojeg je premijer Sanader odbio svoje vrijeme. Ali nije daleko život u Hrvatskoj od elementarne nepogode. Pa to o tome možemo razgovarati. Naime, mislite li da bi vaši ljudi, a ima ih 17, imali što reći? Pa oni Milanoviću, Grčiću, pa oni govore, i oni govore ne samo kroz savjet. Savjet nije glavni modus kroz koji oni djeluju. Pogledajte ta imena, to su sve ljudi koji su i u HUP-u, u udruzi poslodavaca, u gospodarskoj komori. Dakle, svi oni imaju puno više i puno redovitije i efikasnije kanale za komunikaciju s vladom. Ovdje u ovom savjetu su za komunikaciju sa mnom. Vi dalje smatrate da u stvari da postoje više razloga da ne inicirate takvu sjednicu? Ne, ja mislim da to naprosto nije primjereni mehanizam. Rekli ste da gotovo na dnevnoj razini dobivate pisma, mailove gladnih ljudi. Da, gladnih, siromašnih, gladnih, kad kažemo neki put, možda te ima obuhvaćamo jednu širu kategoriju ljudi koji su rubno siromašni. Da. Strašno je biti predsjednik države u kojoj građani svakodnevno šalju pismo da su gladni. Pa to je sigurno, sasvim sigurno jedan teret, neki put se uspije nekome pomoći. Možda je to bio razlog za sazivanje sjednice vlade? Ne, vi silom hoćete, isto kao i neki drugi mediji, tu sjednicu vlade. Moje uvjerenje je da to nije pravi mehanizam. Dobro, ali ja ću se zadržati na tome. Naime, prekjučer u Rijeci otvoren poslije Zagreba drugi ured pučkog pravobranitelja. Nekada su dobivali pritužbe građana ona ratna vremena vezane uz ovaj oblik diskriminacije ili one. Danas uglavnom dominiraju upravo takve pritužbe, u stvari vapaji građana za pomoći, upravo zbog socijalne ugroženosti, gospodarske, ekonomske ugroženosti. Ima nekoliko kategorija tih upita ili pritužbi svega. Jedna je situacija u kojoj ljudi zaista govore doslovno samo o siromaštvu. Nema dovoljno sredstava da podmiri troškove. Drugo, ima jako puno koji se žale
na ovrhe. Mislim, apsolutno reakcija, moja reakcija na to bila, sjećate se onih 20 mjera za smanjenje ili ublažavanje dužničke krize u Hrvatskoj. Dakle, to je druga kategorija. A treća kategorija, to je vrlo zanimljivo, riječ je o ljudima koji su bez posla, koji naravno imaju i ekonomske probleme, ali koji su uvjerenja da na brojnim natječajima na koje se javljaju ne postoji kriterij kvalitete, nego da se zaposlenici biraju po babi i stričevima, kako se to narodski kaže. U stvari onda razgovaramo o korupciji. Razgovaramo o korupciji. Vrlo često, ne jedan put, sam ja takva pisma prosljeđivao DORH-u. I? Ne znam, to je sad dalje stvar pravosuđa. Da li su išta našli ili nisu, ne znam. Dotaknut ćemo se i DORH-a, ali još ću samo jedno pitanje vam postaviti vezano uz ta pisma i mailove koje dobivate od gladnih građana Hrvatske. I što radimo? Evo možda još ipak da upopunimo. Kad se jave ljudi, kad iz pisma vidite da je zaista vrlo teška ili ozbiljna situacija, moj ured reagira prema odgovarajućem tijelu socijalne skrbi. Radi se, informacija se priprema cjelovita, daje im se da vidimo da li u okviru redovite djelatnosti institucije socijalne skrbi mogu pomoći, a jednom broju ljudi, imamo jedan mali fond, dajemo vrlo skromne pomoći do 1000 kuna, koji onda evo barem ublaži te najelementarnije trenutne probleme. Može li se jednoznačno odgovoriti na pitanje tko je kriv za glad u Hrvatskoj? Ja mislim da je riječ o pitanju koje, ako gražimo odgovor, će obuhvatiti mnoge. Od nekih situacija koje su danas, sa današnjeg aspekta gotovo objektivne naravi, to je rat, ona pretvorba i privatizacija na koju sam ja reagirao. Zar je to objektivna narav? Pretvorba i privatizacija? Apsolutno, mislim, s obzirom da je Lopovska, znamo možda, da je možda Lopovska... Možda govorimo o različitih kategorijama, ali kad kažemo objektivna, mislim... Na to da se dogodila i da ne možemo više utjecati danas na to. U tom smislu, ne znam što bi to bilo nešto poželjno. Ostalo, ja sam reagirao na to i promjenom Ustava, vodi se 80-ak postupaka i više niko nije miran ko je bio u takvoj situaciji. Dakle, tu imamo te okolnosti koje su zapravo strateški globalno djelovale na naše gospodarstvo. Sjetite se kolike su firme propale i izgubljena radna mjesta. Međutim, postoje naravno i loše vođenje politike, pa rekao bih tamo negdje još, ajde pustimo vrijeme rata, pustimo to vrijeme, ali od samog kraja rata pa evo do danas nemamo neku ekonomsku politiku koja bi dala odgovor na krizu. Istina je, ima tu i elemenata globalne krize na koje možda mi teško možemo utjecati, ali uvijek se naravno postavlja pitanje, i to je prirodno pitanje u politici, da li su vlade, govorim u kontinuitetu, poduzimale sve što je trebalo i što se moglo. Samo gospodarstvo koje nije u izvornoj nadležnosti predsjednika Republike je naravno nešto na što sam i ja i predsjednik Mesić pokušali utjecati primarno kroz gospodarsku diplomaciju. Mislim da je jedan solidan broj firmi koje je i predsjednik Mesić i ja, koji smo im otvorili vrata u nekim državama. Naravno, povremeno ili koliko možemo izlazimo sa određenim inicijativama, ali ono što je meni žao je da se ne poduzimaju neke možda male mjere, male aktivnosti koje mogu imati barem mali, ali uvijek jasno pozitivni efekt. Evo, vrlo često postavljam pitanje zašto imamo toliko problema s davanjem trajnog boravka ljudima koji žele doći investirati u Hrvatsku. Zašto mora trajati tako dugo davanje, recimo, ne svugdje, da budemo pravedni, davanje različitih dozvola. Evo, sad sam čuo o jednom predmetu u kojem posjedovna parnica vezana je za gospodarstvo, zato je spominjem, traje 20 godina. Ali, gospodine Josipović, s jedne strane kažete da je najveća prepreka reformama u glavama građana Republike Hrvatske, koji se žale kad god nekakav značajni ulagač ima namjeru uložiti, da u stvari tu došlo pobrati nekakvu lovu, valjda, i nestati. Da, pa ja mislim da ćete se složiti da imamo jedan negativni. Ali, s druge strane, na Saboru Hrvatskih sindikata, mislim, nezavisnih, rekli ste da je liberalni kapitalizam kao takav zastiva se na nekakvoj pohlepi, a ceh plaćaju građani. Nije to inkopatibilno. Ne, apsolutno ne, apsolutno ne, jer ovaj divlji liberalni kapitalizam čije mi imamo natruhe ne podržava ili nije protivan tezi kad imamo, a imamo kapitalizam, ostalo to nam je ustavni poredak, ekonomski poredak, da onda taj kapitalizam koji imamo mora biti divlji.
I ali mislim da tu nema nikakve razlike. Ali takvog smo ga u ovoj državi očito inaugurirali. Ne, ja ne bih toliko... Da, imamo elemenata toga, međutim, ja moram istaći da sam bio u priličnom broju firmi koje ne funkcioniraju po sustavu divljeg kapitalizma. Koji su uspješni, koji dobro rade, koji plaćaju poreze, gdje radnici imaju iznimno dobre plaće. Nažalost, i meni je žao, moram priznati da mi je žao da u medijima vrlo rijetko ili nikad ne srećete primjere takvih firmi. Izgleda da je sve crno i sve... Možda zato što ih je toliko malo, da ih trebamo mikroskopima da kažete. Nije ih tako malo, evo ja ću vas možda pozvati da svaki put sa mnom krenete i da umjesto da me pitaju šta je rekao Karamarko, a šta Milanović na izlasku iz takve firme, da me pitate što sam vidio u toj firmi. Ali ne boli se građani, nije li stavljišta građana da je opet neki ulagač došao zdimiti našu lovu, upravo zbog tog divljeg kapitalizma koji se toliko razvio u ovoj državi. Ma gledajte, moguće, i ne samo u Hrvatskoj, ali na ova vaša logika govori u prilog ovoga šta govorim. Pa i vi sad potičete taj strah od ulagača. Pa jedina moguća priča. Ne potičemo. U kojoj mi možemo... Pa jedino nas oni mogu izvući iz ovog riba. E pa evo upravo to nego. Pa naravno, zato ja kažem. Dakle, ali kad dolazi ulagač, on ne mora biti onaj divlji kapitalist, kakvih primjera imamo. Može biti korektni ulagač, partner, ne samo cijelom gospodarstvu, nego i svojim zaposlenicima. I to imam takvih primjera. Ali, mislim, ja ne mogu prihvatiti tezu da ulagači tjera strah građana i problem u našim glavama. Pa, ulagači tjera država. Ulagači tjera nesposobna tjera država, vlast. Nesposobna vlast, mogu se složiti, ali javno mijenje koje je takvo kakvo je. Mislim da ne bi niko imalo ništa protiv da se ovdje otvori novih, ne znam, 100.000 mjesta od stranih ulagača. Sad ću vam reći primjer. Ajde, reću vam jedan primjer. Ovdje je nedavno otvorena jedna velika trgovačka kuća, da je sad ne reklamiram. Dobro. Sa ogromnim interesom javnosti, nakon puno napora, što se izmišljalo, sve što se moglo izmisliti da ih odmakne, da ne dođe u Hrvatsku, kroz različite medije, kroz pa i neke institucije. Ljudi su uložili gotovo milijardu da bi došli tu. Otvorili su i tog trenutka kad su oni otvorili pogon, 700 mladih ljudi je dobila posao. Isto tako, ta velika kuća je krenula, ima nešto naših proizvoda, ali je krenula u pregovore da kroz lanac koji je praktično u cijelom svijetu plasira i naše proizvode. Šta je bila reakcija? Šta ona Josipović radi na otvaranju dućančića? Dobro. Izašli ste nedavno s inicijativom za ustavnim reformama. Moram vas najprije pitati zašto baš sad? Zašto sad, ali prije bih postavio ipak jedno političko u stvari pitanje. S kim vi to gradite ustavne reforme? Kome ih predlažete? Ko će vas podržati u njima? Jeste li dobili podršku možda vladajućeg SDP-a? Jeste li dobili podršku vlade? Jeste li dobili podršku Zorana Milanovića? Čiju vi podršku u stvari imate za svoje ustavne reforme? Imam podršku istih onih zbog kojih je izglasano nezastarijevanje ratnog profiterstva i pretvorbenog kriminala. Ako se sjećate, u doba kad sam pripremao tu izmjenu Ustava, svi su bili protiv. Nije bilo ni jedne stranke, a rekao bih i gotovo ni jednog političara koji me podržavao. Ali što se dogodilo? Ideja o tome je dobila podršku kod javnosti. Postupno se i u politici stvarala kritična masa i vidjeli ste, imali smo promjenu Ustava. Vi dakle mislite da će Milanović pod pritiskom javnosti, stvarajući kritičnu masu u javnosti... Ne samo pod pritiskom javnosti, nije pritisak jedina priča. Mi tek moramo otvoriti raspravu, ozbiljnu raspravu o ustavnom prijedlogu. Ja vjerujem da jedan dobar dio naših političara jest racionalan i da jest u mogućnosti sagleda da li je nešto dobro za državu pa i za njih. I da li će u raspravi o Ustavu, evo vidjeli smo, imali smo jednu anketu u kojoj se vidi da temeljne postavke ustavnih promjena koje predlažem podržava, ne znam, 80% naših građana. Pa pod takvim okolnostima zar neće oni koji su odgovorni političara, tvrdim da ih ima, razmisliti o ustavnim promjenama, naravno, otvorit ćemo raspravu, bit će tu izmjena, bit će drukčijih rješenja, da u konačnici reći da treba nam promjena institucionalnog okvira. Naime, to netko treba izglasati. Pa upravo tako, evo, kad bude gotov cijeli projekt, odnosno kad sad smo u fazi općih teza, u fazi smo kad ja daista imam više manje tekst sa puno alternativa na nekim pozicijama,
da ću u konačnici taj tekst podnijeti tamo gdje treba, Hrvatskom saboru. Otvorit će se rasprava u Hrvatskom saboru, vidjet ćemo koje to stranke podržavaju, mislim kad se vide detalji, valjda će se neko i opredjeljivati o tome, i očekujem da će se steći određena kritična masa koja će podržati... Politička ili kritična masa javnosti? Kritična masa javnosti već postoji, to budite sigurni. Mislite da će Zoran Milanović, a budim nije otvoren, s kojim se ne ljubite baš najviše, u stvari uvjetno rečeno podleći upravo te kritične masi javnosti? Ne, pustite, nemojmo na taj način diskvalificirati politiku. Dakle, očekujem da će kroz raspravu o mom predlogu, jer predsjednik Republike jest ovlašteni predlagatelj, da će doći i do popravljanja teksta i do svega, ali da će oni koji odlučuju, mislim i na oporbu i na vladajuću ekipu, 2/3 trebamo u Saboru, razumijeti da bez toga nema izlaska iz krize. Ako sam dobro shvatio, sukus ustavnih reformi koje predlažete su, između ostalo, referendum, stvaranje uvjeta za drugčije organiziranje referenduma, preferencijalno glasanje, promjenu djelovanja i imenovanju ustavnih sudaca, regionalizacija to Hrvatske. To je najveća, možda najvažnija promjena. Ustavni sud. Regionalizacija. Ajmo onda na regionalizaciju. A ja ću se ponovo svrnuti na prošli četvrtak kada mi je gostovala vaša protukandidatkinja, koja jest za decentralizaciju, ali nije za regionalizaciju. Ona smatra da je teritorijalni ustroj sa administrativnim ustrojem sa županijom u stvari idealan za Hrvatsku. Vi očito ne smatrate. Svi imate sve argumente. Vi ste za Hrvatsku kao zemlju regija. Tako je, 5 do 8 regija. Povijesnih ili kakvih? Različiti kriteriji moraju biti uvedeni. Jedan je, naravno, geografski i ekonomski kriterij. Ekonomski bi trebao biti negdje ipak temeljni, ali naravno i određeni povijesni. Primjerice, Istra možda po svojoj veličini i broju ljudi ne bi bila u kriteriju jedne regije, ali po svemu drugome, po svojoj cjelovitosti, po specifičnosti svog gospodarstva, po povijesnim kriterijima sasvim sigurno mora biti. Koje su to onda regije? Pa nemojte me sad tjerati da nabrajam. Nemamo ih, još definirane. Ne. Ali sasvim sigurno, gledajući ovako mapu, tu je Istra, Zagreb, Slavonija, treba vidjeti kako uklopiti gore sjevernu Hrvatsku, Dalmaciju. Evo, dakle, znamo po prilici kako bi to moglo izgledati, samo naravno ovisi o, pa i o političkoj volji u konačnici, da li će biti do pet ili osam. Do sad je nije bilo nikada političke volje uopće ni za regionalizaciju, ni za decentralizaciju. Pa je li vrijeme da neko ponudi promjenu? O tome se priča 20 godina punih. Evo, možda je sad prilika da priču završi. Dobro. Koji su stvari argumenti za Hrvatsku kao zemlju regije? Jesu li to politički, jesu li gospodarski argumenti? Mislim da su dvojni. Prije svega, ja mislim da su gospodarski. Mislim da su gospodarski iz razloga jer Hrvatska ovakvu organizaciju kakvu danas imamo teško može održati. Grca država, proračun ili proračuni grcaju pod teretom ove velike administracije i razgranate mreže. Drugi razlog je gospodarske prirode opet. Zašto? Mi danas imamo određenu rasparceliranost države, kad gledamo županije, koliko ih ima i što rade i kako rade, i u nekim područjima naprosto ovako nije moguće voditi suvislu politiku. Najbolji primjer je Slavonija. Dakle, mi danas imamo Slavoniju razdijeljenu na više županija. Vrlo je teško voditi jednu koherentnu politiku u području koje zapravo jest cjelina. I povijesna i gospodarska. Vrlo teško. Prema tome mislim da je s te strane jasno da, evo, recimo, Slavonija mora biti jedna regija. Zašto je još gospodar, koji je još gospodarski faktor tu? Dakle, Slavonija ima svoju posebnu specifičnost. Ima cjelovitost pristupa gospodarstvu utemeljenu prije svega naravno na poljoprivredi, ali i nekim drugim specifičnim djelatnostima. Prema tome, ta cjelina Slavonije koja je gospodarske naravi, koja je i povijesne naravi, pa ako hoćete i sigurnosne, ako gledamo režim zaštite od poplava ili navodnjavanje ili način obrade zemljišta, sređivanje katastra, zemljišta ili zemljišnih knjiga, dakle sve to ima svoju logiku i zato Slavonija po meni mora biti jedna regija. Vi dakle mislite da će puka činjenica da će Slavonija postati jedna regija potaknuti rast poljoprivredne, pa gledajte, proizvodnje ili su tu potrebne nekakve druge reforme osim ustavnih, potrebne, recimo agrarne, vlada mora odraditi svoj posao. Apsolutno ste u pravu. Dakle, nema čarobnog štapića, ni ove promjene nisu čarobni štapić, ali su okolnosti koje pospješuju nadu ili uvjete da reforma zaista bude provedena.
Osim dakle, tog gospodarskog, ekonomskog pristupa sa efektima na proračun, s efektima na lokalno gospodarstvo, ima i faktor kvalitete života. Mi smo danas zemlja koja, kad gledate kartu, izgleda kao da je jako decentralizirana. A zapravo smo jako centralizirani. Zašto? Jer je gro poslova i ogromna količina novca, negdje oko 90%, nešto malo manje, zapravo locirana prema centralnoj kasi, a ne prema ljudima i poslovima gdje se oni obavljaju. Prema tome, mislim da i za kvalitetu obavljanja poslova, posebno onih koji su od neposrednog interesa za život, obrazovanje, školstvo, kulturni život, da je puno bolje da se o njima odlučuje i da se oni provode u lokalnoj zajednici. A recite, što ćemo s tom svom silom stotina općina i gradova? Naravno, ja očekujem da će se broj smanjiti, ali isto tako mislim da bi u ovlastima svake regije bilo da uređuje u suglasnost Sabora i Vlade svoje unutarnje uređenje. Budite sigurni da će doći do smanjenja. Ima još nešto. Kad gledamo tu decentralizaciju, kad gledamo koje su društvene, političke implikacije, onda se, evo, to sam čuo prigovor, da li mi federaliziramo Hrvatsku? Ne. Izričita je odredba, Hrvatska ostaje unitarna država i u cijeloj toj decentralizaciji gdje se puno više poslova i novca stavlja na lokalnu razinu, odgovornosti za razvoj, isto tako. Vlada treba dobiti, vlada i parlament, sabor, ozbiljne ovlasti nadzora kada je riječ o provođenju državne politike i državnih interesa. Vama u stvari ne trebaju veće ovlasti? Ne. Mislim, niste ih spomenuli ni jednom riječu, pa zaključujem da vi uopće niste zainteresirani za veće ovlasti. Nisam zainteresiran za veće ovlasti. Neki kažu da su u stvari jedini razlozi vaših ustavnih reformi. Pa evo, imali neka veća ovlast koja se predlaže? Ne. Dakle, o čemu se radi? Mi smo zapravo krenuli graditi parlamentarni sustav. A ne može se, niti ima potrebe, bez obzira nema savršenog sustava. Možda u nekim aspektima bi mogli čuti, bilo bi sjajno da predsjednik može nešto. Već sutra bi se možda pokajali, jer bi predsjednik pogriješio kao što danas griješi neko drugi u obavljanju tih ovlasti. Ono što mislim da treba napraviti je profilacija pojedinih ovlasti i odnosa na relaciji ne samo predsjednik i druga državna tijela, nego općenito među državnim tijelima. Evo. Što to znači profilacija? Pa evo, to znači, recimo, evo, recimo, ako čitate, to možda nije važno za praktični život, ali ako čitate odredbe o ovlastima predsjednika u izvanrednim okolnostima, vidite da je to uređeno na način da ne može funkcionirati. Jer su toliki uvjeti zapravo složeni kada se prelazi na taj status neposredne ratne opasnosti, odnosno ugroze Republike Hrvatske, da naprosto sustav ne može funkcionirati, neće funkcionirati, nego bi se vjerojatno, kada bi se tako što dogodilo, došlo možda i do izvan institucionalnih rješenja. Ili, recimo, imate nejasne odredbe o imunitetima u cijeloj državi, ne samo kad je riječ o predsjedniku. Ili imate situaciju u kojoj danas, pa evo, svjedočimo, nema mogućnosti da se izabere 13. sudac Ustavnog suda. Ili imate situaciju u kojoj nije jasna hijerarhija pravnih normi. Gdje su tu međunarodni ugovori? Po sadašnjim stavovima i tekstu Ustava, oni bi čak bili iznad Ustava. Mislim da to treba promijeniti. Malo ćemo se kasnije dotaknuti tog 13. ustavnog suca, jer je to aktualno pitanje. Mm-hmm. Ali zanima me, posljednje vrijeme stječe se dojam, u stvari mislim da se ne stječe, nego da to jest tako. Vrlo ste bliski Mireli Holy i Orahu. Moguće, otkud ta bliskost vas? Je li to zato što vi ljubite isto zemlju čistog zraka i mora? Ili vam je Orah politička varijanta, politička rezerva možda? Ne, ovako, ja kao prvo ne sudjelujem u stranačkoj politici kao predsjednik i moj odnos prema strankama se temelji upravo na tome kako osigurati dobro funkcioniranje države i motiviranje nekih dobrih, kvalitetnih politika. Ja moram reći nešto i ne sramim se to reći. Ja sam zadnjih pola godine ili godinu dana naučio stvari koje nisam znao. O održivom razvoju Republike Hrvatske? Ne Republike Hrvatske, ne globalnog gospodarstva. Tako je. Dakle, imao sam više nego prije kontakta ne samo s našim političarima, nego i sa stručnjacima. Evo, sa Al Gorom sam se našao, s njegovim stručnjacima, čuo sam i vidio neke podatke koji, ja mislim, svakoga ko drži do budućnosti, čak i ne samo svoje zemlje, nego do čovječanstva, mora
sjesti i razmisliti što dalje. Susreli ste se vi s Kissingerom koji je u stvari promovirao vrlo nezdravo način ishrane. Tako da to ne ide baš uz održiv razvoj Kissinger, ali... Ali znate šta, pa vi vjerojatno isto imate prijatelje koji neki malo zdravije jedu, neki malo manje, nemojmo zaključiti. Ali ne tjeram druge da jedu nezdravo ako ja jedu nezdravo. Kissinger je tjerao. Pa dobro, mene nije natjerao, pili smo kavu. Dakle, evo, naučio sam i vidio sam da zemlji, pa i našoj Hrvatskoj, prijete novi izazovi. Pa vidjeli smo kakve su bile poplave ove godine. Vidjeli smo da ono što je do sada bilo dobro i funkcioniralo je više ili manje u zaštiti od poplava, više ne funkcionira. Naprosto zato jer su poplave drukčije. A zašto su drukčije? Upravo radi klimatskih promjena. Dakle, Mirela Holy vam uopće ne treba u slučaju da vam SDP donekle okrene leđa pa nema ko podržati ustavne reforme ili kad uđe u parlament, stoje dobro po rejtingu sada. Pa... Ne, ja mislim da vi krivo to gledate. Ja pitam. Da. Naime, zašto da, svaka stranka koja ima neki dobar program je dobra za predsjednika i treba je podržati. Dakle, sasvim sigurno na predsjedničkim izborima jest podrška stranaka znači, ali vjerujte mi, predsjednički izbori funkcioniraju drukčije. U prvom redu je to odnos svakog pojedinog birača i predsjednika. Postavno vidjeli ste ankete, ja i među HDZ-ovim biračima imam nezanemarivu podršku. Znate što me zanima, zaboravio sam vas pitati, otkud Željka Antunović u vašem timu? Je to zbog činjenice da je Milanović potpuno marginalizirao, pa vi tražite prostor za političko djelovanje, možda se pomalo i nateći Milanović? Ne, nema nikakve veze. Nema. Dakle, gospođa Željka Antunović, moja je ostalom i suradnica i prijateljica i iz prošle kampanje, iz saborskog mandata, jest i dalje članica stranke. Prema tome, nikakvo tu nije protivljenje da je u nekoj posebnoj nemilosti, valjda bi izbacila. U nemilosti je, ali je to prihvatila mirno. Ali to je žena koja zna tehnologiju izbora, koja je sudjelovala u mnogim kampanjama i evo, koja je željela sudjelovati, da pače je i moj poticaj i ja sam joj zahvalan da sudjeluje u kampanji. A ti sad nam odgovoriti, jeste li vi za istraživanje plina i nafte u Hrvatskoj ili niste? S jedne strane ste govorili niste, drugima ste govorili da jeste, davali ste izjavu CNN-u da je kod nas još more neotkrivenih nalazišta, a onda govorite da u stvari to je prazna priča. Ne, krivo ste interpretirali. Dakle, mi imamo već raspisane tendere za istraživanje i na kopnu i na moru. Ono što je naravno sporno jest u kojoj mjeri se treba fokusirati na naftu u Jadranu, a koliko na plin. Po svemu onome, i tu se, ja mislim, možda i nepotrebno zaoštrava to pitanje nafte u Jadranu, jer izgleda da nafte u Jadranu ima relativno malo. Ili pitanje da li je isplativo. Dakle, vi ste govorili o nafti kada ste govorili o ekonomskoj isplativosti istraživanja nafte u Jadranu. Govorio sam o plinu. O plinu, tako je. Tim prije što danas postoje ozbiljni indikatori da baš plina ima u Jadranu i to s obzirom kad pogledate što naši susjedi s talijanske strane granice eksploatiraju, to je uglavnom plin u najvećoj mjeri. Osim toga, ima još jedna dimenzija. Naravno da što god istraživali, naftu, plin, bil kamen, pjesak, bilo što, moramo voditi računa, kad govorimo o Jadranu, da je riječ o moru koje je naše možda najveće prirodno blago. I svi mogući osigurači, bez obzira je riječ o jednom, drugom, trećem energentu ili bilo čemu, bilo koje djelatnosti, mora biti povezano s najvišim standardima zaštite okoliša. To vas isto naučila Holy i Vjeran Piršić. Odlično, od svih rado učim, pa i od njih. Dobro. Ne znam kako ćete komentirati, želite li komentirati, ali nedavno vas je bivši ravnatelj policije, Oliver Grbić, za trokutu. Malo je se spomenuo u nekakvom trokutu predsjednik države, DORH, odnosno Mladen Bajić, i novinari, a pogotovo Ninoslav Pavić. Dakle, radi se o Kamenskom i ne znam čemu. Nije bio precizan, ali kaže, govorimo o trokutu između predsjednika Ive Josipovića, tadašnjeg glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića i Ninoslava Pavića, a sve u kontekstu kao ljudi koji nisu baš učinili dobro Hrvatske, odnosno, kako on kaže, učinili dosta zla na političkoj sceni. Želite li se referirati na Grbića? Mogu reći par riječi, možda u načelu gospodin Grbić nije osoba koju bi načelno trebalo posebno komentirati. Dakle, on je to govorio u kontekstu Kamenskoga i moguće neke zaštite ovoga ili onoga. Kao prvo rekao bih da je očito, i s obzirom na emisiju uvijek od gospodina Malića, koji je glavni propagandist HDZ-a, posebno sad u ovo vrijeme, dakle, očito se uklopio u koncept i sadržaj emisije. Ali kad pogledamo konkretno što je rekao, dakle, ništa konkretno nije rekao osim tako jednog
šake blata koje je nabacio. A kad već govorimo o Kamenskom, podsjetit ću vas da je nakon mog zahtjeva otvorena istraga i da su, nakon što sam podsjetio radnice Kamenskog, da je optužen jedan broj osoba i da nimalo nije skrivano ništa što se tamo događalo. Da pače, možda da nije bilo moje intervencije, do tog postupka ne bi ni došlo. Nije to bila intervencija u smislu naloga, ja nemam te ingerencije, ali je bila upit na DORH što se zna, što se radi u tom slučaju. Isto tako, ako pitate radnice Kamenskog koji mi je pomogao, znate koji ćete odgovor dobiti. Pitajte ih koji mi je pomogao i koji mi je omogućio da sad nastave rad na jedan drugi način. Pitaćemo ih. Pitajte, molim vas. Tko želi Mladena Bajića kao 13. sudca Ustavnog suda? Vi ili Milanović? Ne, čitam da je to predlog, da će to biti predlog vlade, odnosno SDP-a. Što se mene tiče, mislim da predlog nije loš. Gospodin Bajić je istaknuti pravnik. Kaže novinar Peratović, nezavisan novinar, da je u stvari doslovno rekao, ako Milanović nije rekao da on želi Bajića za ustavnog suca, on je rekao da to želi stranka, ali to je samo izlika. Bajića gura Josipović. Gurate li vi Bajića kao ustavnog suca i zašto? Ne, ali ne guram ga. Dakle, inicijativa nije moja, ali još jednom ponavljam, ako je to realna kandidatura, nemam ništa protiv, da pače. Zašto ste odlikovali Mladena Bajića? Zato jer je napravio dobre stvari. Ili napravio one loše stvari? Pa vjerojatno, ali odlikovanja se ne daju za loše, nego za dobre stvari. A kad se dijeli odlikovanja, da li se važu dobre loše stvari? Naime, važno. njemu se stavlja na teret, recimo, famozna Lora, naravno, da nije odradio posao uopće u Lori, da danas država isplaćuje goleme oštete ljudima koji su tamo bili zatvarani. Bajića se proziva da nije učinio ništa u istrazi o ubojstvu Mladena Levara u Gospiću. Pa znate šta, možda bi se ja tu mogao i najviše ljutiti jer sam se oko predmeta Levar jako angažirao, ne samo kada je riječ o odgovornosti za ubojstvo. Žene, Levar i stana. Znači, vi to znate. Zna se. Prema tome, ja bi tu trebao biti i ljut. I vjerojatno ima. Pa zašto niste ljuti onda? Pa zato jer se nisam uvjerio da je baš gospodin Bajić taj koji ikoga svjesno štiti. Da sam se to uvjerio, tražio bi da odstupi. Jeste se potrudili uvjeriti pa u onim mogućnostima koje ja imam. Ja nemam ni policiju, ni istražna tijela, nego imam naprosto informacije koje su možda više manje i vama dostupne. Imate li ikakvu bliskost? Jeste li vi bliski Mladenu Bajiću? Ne, ne. Mi smo, niste u prijateljskim odnosima nikako? Koliko može biti neko ko surađuje 5 godina, ali da smo kućni prijatelji, nismo, nisam nikada bio kod njega, kod kuće, nije on nikad bio kod mene. Dotaknuću se jedne teme. U stvari moram vas pitati koliko vam to može biti teret sada u kampanji, ali ja je moram otvoriti. Slučaj Zamporion i izvlačenje, ako je riječ o izvlačenju, nije u stvari riječ o izvlačenju, 17 milijuna kuna iz ZAMP-a. Ma ne radi se ni o kakvom izvlačenju. Dobro, ok, nije izvlačenje, nego činjenica je da vaš prijatelj, dakle, sa svojom firmom surađuje sa ZAMP-om, odnosno društvom skladatelja i diže lijepe novce. Vas se optužuje, odnosno optužuje vas dio medija, da je to vaša zasluga jer ste vi u Saboru inicirali donošenje zakona kakav je donesen i da ste u stvari omogućili svom dobrom prijatelju da se lijepo bogati. Dobro, evo sada ja vama kažem i donesem. Prvo, model, zakon koji imamo je donesen u vrijeme, onaj temelji neke manje izmjene i dopune su rađene dok sam bio u Saboru, dakle kad ja nisam bio niko i ništa u politici. Ta teza... Jeste li bili tada u Saboru? Ne. Ne. Ja mislim da kad je prvi tekst donesen... Jeste li bili lobisti za donošenje takvog zakona? Vjerojatno jesam, naravno. Pa ja sam pripadao skladateljima i muzičarima i umjetnicima kojima je interes taj zakon. Međutim, taj zakon je dio AKI-a. Mi smo prvi zakon imali smo ZAMP 38. godine ovdje u Hrvatskoj. Zvao se tad HAD, Hrvatsko autorsko društvo. O čemu se radi? Dakle, autori, skladatelji, filmskih djelatnici ZAMP njih štiti, dakle, književnici imaju pravo živjeti od svog rada. I ako vi na televiziji, vi isto plaćate ZAMP. Mm-hmm. Ako koristite glazbu i vi se. Na njoj... Plaćamo, ovdje plaćamo. Da, sada ako čuju vas ZAMP-a, mi će svašta. Dakle, ako vi koristite moju ili bilo čiju glazbu da biste vi zaradili, ja imam pravo na tome participirati. Sama institucija, dakle, postoji puno prije od mene. ZAMP je, kažem vam, 38. ima neprekinuti kontinuitet. Zakon isto tako. Nema ni jedne odredbe u zakonu koja nije u suglasju sa KIJ-em. Svake godine
slušajte još jedan put, svake godine je obavezna državna kontrola poslovanja ZAMP-a. Nikada nije značajna primjedba nađena. Doslovno svake godine, kroz sve ovo vrijeme. Ne misli se da ZAMP ili HDS ili gospodin Vojković krši kakav zakon? Jednostavno njemu je omogućeno na zakonu da se bogati. Pa ja mislim da se svi koji rade... Čovjek koji radi u stvari administrativno posao, on samo skuplja namete. Ne, imate potpuno krivu priču. Dakle, što se dogodilo? Riječ je u prvom redu o privatnom poslu, onih autora koji donose odluke. Dakle, sve odluke vezane za ZAMP i za poslovanje je donijelo kolektivno tijelo, ne jedna osoba. Drugo, iz tog partnerstva... Vi ste bili isto član tog kolektivnog tijela, najprej kao tajnika, onda kao član predsjedništva. Apsolutno. I ponosan sam na to što smo tamo napravili. Dakle, mi smo nakon što je u ratu devastirana ta zaštita koja je postojala i prije rata, uspjeli, i tu je zasluga i gospodina Vojkovića, dakle, negdje čini mi se sa oko milion ili nešto kuna, nemojte me sad za riječ, doveli naplatu i prihode na preko 100 miliona kuna. Ali vi kao... I naravno da je on, ne on, nego tvrtka koja je radila, isto ga imala koristi. Ako su autori dobili godišnje, zaradili 100 miliona kuna, pa šta je problem da je neko godišnje 2 ili 3 miliona kuna koje je to omogućio tehnički, investirao u opremu i radio. Nema nikakvog spora oko toga. 100 kontrola je bilo, nijedna nije našla nijednu primjedbu, a možemo biti ljubomorni na to je li neko zaradio ili nije. Najvažnije je zaradio svoj autor. Dobro, ali stvari autore najmanje zarađuju. To vi mislite. Vi jeste jedan od, najizvođenijih hrvatskih autora, točno niste sad postavili pitanje. Nije istina. Od najizvođenijih. Ne, to što govorite. To je opće mjesto. Nije istina. Pogotovo od kad ste postali predsjednik, jer se i vani nešto prodaje vaših radova. Dakle, mediji su do sada u deseci puta plasirali laž. Ja sam jedan od izvođenih autora takozvane ozbiljne glazbe. Ozbiljne glazbe, dobro. Ali čujete, to cijela ozbiljna glazba... Nisam mislio da ste konkurent Severini. Evo ja ću vam reći koliko imam prihoda godišnje. Dobro, ona nije autor. Evo sad sam dobio 500 kuna prihoda. E pa zato kažem, autori u stvari i ne zarađuju neke novice. Čak ni vrlo izvođeni. Nemojte, nije kriterij ozbiljna glazba. Pitajte gospodina Huljića ili gospodina Tutića ili gospodina Dujmića koliko zarađuje. Ili ne možete pokojnog Novkovića pitati, pitajte njegove nasljednike. Pitajte nasljednike od Runjića. Govorimo dakle o novcima koji zarađuju kao autori putem ZAMP-a. Tako je. Pitajte njih koliko zarađuju. Ja ne smijem te podatke iznositi iako imam grubu sliku. Dobro, približavamo se puno više kraju. Nego što vi zaradite godišnje. To uopće ne sumnjam. Puno više vi zaradite kao ozbiljan glazbenik, nego što ja zaradim u 5 godina. Zaradim, evo, kažem vam, godišnje 10.000 kuna, 15.000 mi je bilo. Tu smo. Dobro. Ko će vam financirati kampanju? Financirat će u prvom redu stranke koje me podržavaju, ponajviše SDP. I bit će nešto donatora. Ove godine, u ovoj kampanji Ježić vam neće biti donator. Izgleda, ne može. 200.000 kuna tih famoznih o kojima se priča niste nikada vratili. I ne namjeravam ovim okolosti. Dobro, reći ćemo i zašto. U stvari rekli ste vratit ću kada se dokaže da je Ježić do novaca stigao nelegalne poslove, kada mu se dokaže kriminal. Ajde, vidim da volite često malo izmijeniti neke riječi, nemojte tako. Dakle, šta sam obećao? Ako se dokaže da je donacija iz kriminalnih ili nezakonitih radnji da ću je vratiti. Pa u Dioki je bilo kriminala, ko priče, ali to nije taj Dioki. Nije taj, ona je švicarska firma, potpuno druga i presuda na koju se dio medija referira, nema apsolutno nikakve veze. Druga firma istog vlasnika. Ok, ali nije ista firma, nije vlasnik donator. Ne želim dovesti u pitanje zakonitost donacije. Možemo li razgovarati o sferi morala? Jeste li radili u Novom listu? Da. Jeste vratili plaću koju ste dobili? Zašto bih vratio plaću koju sam zaradio? To je bilo vlasništvo Ježića. Zašto niste vratili plaću? Ne, ja sam kod Ježića dobio otkaz. E, vidite. Ili da vas vrati? Govorimo o istom Ježiću. Dakle, ne mislite da bi bilo moralno... Može li se raspravljati o moralu u ovom slučaju? Ne, zašto? Jer u trenutku kad sam ja to primao, nije postojao nikakav kazneni postupak, nije postojala nikakva naznaka. U isto vrijeme su i druge strane. Pa gospodin Hebrang je dobio, čini mi se, i više od gospodina Ježića od mene. Mnoge škole, ustanove, dobrotvorne institucije su... Vi se to mjerite s Hebrangom? Mjerim se po donacijama. Stavljate se u istu ravan s Hebrangom? Ne, to je vaša mala provokacija, samo to vam je posao, sve u redu. Dakle, govorim samo o tome da je daleko od toga da bi ja bio jedini, a još manje najveći od onih koji su dobili donacije. Prema tome, to da je neko dobio donaciju u vrijeme kada sve izgleda čisto i legalno, pa da se nakon 5 godina neko sjeti pa kaže sad to vrati, čekajte, to zapravo ne može biti tako. Dobro.
Vatikanski ugovori, je li vrijeme za reviziju? Daje li država puno novaca? Država daje, govorimo da naravno katoličku crkvu. Daje država pristojna financira. Pola milijarde kuna godišnje. Ne samo katoličku crkvu, nego i mnoge sve, druge vjerske zajednice. Naravno. Pa evo, daj prije krenimo temeljne postavke. Vjerske potrebe građana su kao i svake druge. I država ih treba financirati na ovaj ili onaj način. Često čujem dakle, i šaljom... ovaj ili onaj, postoje dva moguća načina. No, ima ih i vjerojatno i više, koje ne vi samo zastupate? Dva. Pa ja zastupam da je najbolje one koje društvu daje stabilnost i stabilnost u udovoljavanju tim vjerskim potrebama. Ajde sad prevedite. Ajde da vam prevedem na jednostavniji jezik. Mi trenutno imamo sustav koji financira, koji funkcionira, koji je za državu još uvijek održiv. I kad se steknu uvjeti i ako bude o tome potrebe, uvijek se može razgovarati o promjeni. Vi vidjeli smo, bilo da, je nekih godina u kojima se zapravo dobrovoljno taj iznos manje. Vi dakle smatrate da je još uvijek održivo davati 300 milijuna kuna godišnje izravno Kaptolu plus da. 200 i nešto milijuna plaćama vjeroučitelja? Pa evo, plaćama vjeroučitelja, to ipak stavimo sa strane, to je plaćanje nekoga ko radi u škole. Ako imamo vjeronauk ili geografiju ili tjelesni, morate platiti nastavnik. Nema li crkva dovoljno novca da plaća svoje vjeroučitelje? To nije dio sustava. Mi smo sustav to nije dio ugovora vatikanskog. Ne. Mi smo, sad vi mene stavljate u poziciju da koji nisam vjernik, branim vjeronauk. Ali vjeronauk je potreba. Evo, vjeronauk je potreba koju imaju očito, evo danas sam čuo na jednom skupu podatak, 80 i nešto posto ili 90% roditelja. Ali vjeronauk se naravno obavlja na mjestima koje su za to predviđene. Pa evo i škole. Jesu li škole mjesta predviđena? Je, kod nas su škole predviđene kao mjesto. Da, ne znam da jesu. Je li vrijeme da se nešto mijenja po tom pitanju? Pa ako 80 ili 90% roditelja želi da im djeca idu u školu, zašto biste to mijenjali? Zato što 80% roditelja išlo. Gladno, pa ne mogu ali to promijeniti. Ali onda ne kažu da neće na vjeronauk. Nemojte vi biti te koji ćete im stavljati riječi u usta. Za sam kraj, nešto potpuno drugo, referirali ste se o tome. Ali u stvari ne znamo uopće imali potrebe na pragu 2015. godine baviti se ono notornim, ja ne znam kako ga nazvati, osim naravno ratnim zločincem i četnikom Šešeljem i njegovim neinteligentnim izjavama, koje danas pretpostavljam čak više nisu ni opasne, kada on evo na kraju 2014. jučer zaziva Veliku Srbiju i ne znam kakve gluposti priča o Vukovaru. Pa nije samo pitanje da li on realno ima... Ili opasnija priča o Haškom sudu koji ga pustio? Pa upravo to želim reći. Dakle, ja sam od onih koji su veliki pobornici međunarodne pravde i pravosuđa, pa neki me zato i kritiziraju, jel, s desnice posebno. Za mene je ovo što se dogodilo ne samo u slučaju Šešelj, nego inače u brojnim predmetima prilično razočarenje. Naime, postupci traju predugo, neki se ne završaju, pa ni Milošević, predmet Milošević nisu završili, smrt je bila brža. Dakle, predmeti traju beskrajno, optužnice su, to mogu reći evo sad kao profesor prava, loše pripremljene i to rezultira evo postupcima koji traju 12, 10, 5 godina, dakle, nedopustivo dugo. Ali koja je u stvari sad, danas vrha Haškog suda? Možemo li danas o tome raspravljati? Nakon 12 sud... godina jedan Šešelj odlazi u Beograd, sprda se sa sudom, sprda se sa Vukovarom, Hrvatskom. Ja ipak ne bih išao tako su, daleko. Ali to mu je omogućio taj sud? Zato jer je loše radi. A ne mora loše raditi. Dakle, bilo je i predmeta u kojima su postupali savjesno temeljito, ostavili su, zatvaraju, sud se zatvara, on ima ograničen rok trajanja. Dakle, ostavio je jedan legat, ako pogledamo u povijest, doprinio je i brušenju kriterija i u nacionalnim pravosuđima zemalja u regiji. I nama je pomogao biti, ako ćemo iskreno. Ali da je imao svojih ozbiljnih promašaja, imao je. Ovo što je sad učinjeno sa Šešeljom je po meni kontra temeljne postavke suda. Ako otvorite njihovu internet stranicu, vidjet ćete da imaju različite misije koje prepoznaju. Jedna od njih je pomirenje. Pa je li ovo ide u prilog pomirenju? Pa sjetite se, neke su okrivljenike pod navodnicima ganjali i tražili da se vrate jer su išli u lov. A Šešelj je dobio otpuštanje iz pritvora bez ikakvih uvjeta. I još drži političke mitinge. Šta je bitno? Pa ja ne vjerujem da će sad Šešelj sam po sebi izazvati novi rat. Ali generira zlu krv, generira nepovjerenje i u međunarodnu pravdu, a bome kod nekih ljudi ovdje, kod žrtava, može i strah generirati. Naravno. Tamo se 3-4 tisuće ljudi skupilo, arlaukali su o Velikoj Srbiji, mogli ste vrlo ružne poruke iščitati. Prema tome, mislim da je Haški sud ozbiljno pogriješio. Što će u Srbiji napraviti? Pretpostavljam da i oni imaju regulativu
kojim se sprječava govor mržnje. Ako se ovo nastavi, ja očekujem da i oni reagiraju. Ovo primarno nije greška vlade u Srbiji, nego je greška Haškog suda što je on tamo. Ali kad je tamo, mislim da tamošnji pravni poredak isto treba voditi računa. Gospodine Josipoviću, hvala vam lijepa što ste pristali biti u presjeku kanala. Nije lako s vama. Jel? Želim vam puno uspjeha u životu i radu. Nadam se da će biti prigode da se još sretimo. Hvala vam lijepo. Poštovano gledateljstvo, hvala i vama što ste bili u još jednom presjeku. Do idućeg četvrtka. Doviđenja.